pozdravljamo i zahvaljujemo ti se na ovom intervju. Evo nas u zgradi Županijske skupštine u Karlovcu. Kako to da smo se upravo ovdje našli? Pa eto, hvala vama na dolasku, zaista mi je od srca drago što smo, evo, se i na ovome mjestu susreli. Dakle, nalazimo se u zgradi Karlovačke županije. Vi ste spomenuli Županijske skupštine. Županijska skupština se održava u zgradi grada Karlovca, jer Karlovačka županija nema određen, dakle, prostor u kojem se održava Županijska skupština, onda koristimo, dakle, zgradu u grada Karlovca kao prostor u kojima se održavaju i Županijske skupštine i skupštine, odnosno gradsko vijeće grada Karlovca. A vi ste ovdje na poziciji? Pa ja sam na poziciji predsjednika Županijske skupštine Karlovačke županije. Dakle, u zakonodavnoj vlasti to je najjača politička, dakle, funkcija. Dakle, vlast dijelimo, ima razliku u izvršnu i zakonodavnu vlast, u izvršnoj vlasti je župan sa svojim zamjenicima, a u zakonodavnoj to je skupština, odnosno predsjednik Županijske skupštine. I kako to spajate? Istovremeno ostali ste i radnik Hrvatskih željeznica, dakle vi ovaj posao ne obavljate profesionalno? Da, posao obavljam volonterski uz rad. To je bio moj odabir, smatrao sam da je to, pa i u financijskom smislu i kako i za Karlovačku županiju, tako je onda i za sve ostalo najbolje obavljati ovaj posao volonterski. Zaista, on meni oduzima jako puno vremena i eto, vrlo teško je spojiti, dakle, rad ovaj koji radi, dakle, inače kao profesionalni sindikalni dužnosnik sa ovim radom, ali eto, uz izuzetan moj napor i odricanja, evo, uspijem to odraditi. Ima li željeznica saznanja o vašoj političkoj aktivnosti ili o ovoj poziciji i može li željeznica preko vas ostvariti određene benefite? Pa da, ima. Mislim da je u jednom listu željezničara da se posle izbora do par mjeseci da se je bio jedan članak o svim željezničarima poput gospodina Jure Turkovića koji je gradonačelnik grada Ogulina, jel? A bio je u željeznici čak jedno vrijeme šef sekcije ZOP-a, pa i mene, pa kao i svim ostalim zaposlenicima Hrvatskih željeznica koji su se, evo, nekim dijelom, odnosno, ajdemo reći, skroz u profesionalnom smislu ili ovako, poput mene, volonterski odlučili za politiku. Pa ja vjerujem da ima, odnosno, siguran sam jer, evo, može se uvijek kad je dobre volje, a u meni dobre volje uvijek bilo. I ljubavi prema Hrvatskim željeznicama, odnosno željeznicama. Trpili sindikalni rad radi ovih vaših velikih aktivnosti? Pa ja bih bio nekorektan, posudio bih se čak reći bezobrazan kada bih rekao da ne. Ja vjerujem da, ali ga nastojim odraditi, dakle, poslije nadoknaditi kroz neko određeno vrijeme ili poslije radnog vremena ili subotom ili nedjeljom, dakle, odraditi i taj dio posla pošteno i korektno, da drugi ne budu zakinuti zbog ovog mog, dakle, dijela s kojim se bavim volonterski. Predsjednici istovremeno i naše velike sindikalne podružnice Ogulin, već u nekoliko mandata, to znači da skromno uživaš puno povjerenje i većeg dijela neposrednih izvršitelja željezničara u ogulinskom kraju. Pa da, evo, predsjednik sam, dakle, sindikata prometnika vlakova Hrvatske podružnice Ogulin od njezinog samog osnutka do danas. Danas mi to, evo, uživam u četvrtom mandatu, dakle, na polovici sam četvrtog mandata. Zahvalan sam zaista svim svojim članovima koji razumiju moje, dakle, trenutnu poziciju, dakle, bavljenja i politikom i radom sindikatu. Zaista cijelo sve u svoje vrijeme, oko ovih nekih 14 godina bavljenja sindikatom, sam nastavio biti uvijek njima na dispoziciji, uvijek dostupan i uvijek na pomoći. Iskoristio bih ovu priliku i zahvaliti i samome, dakle, samoj centrali sindikata Prometnika vlakova Hrvatske, jer ne spomenuti ovdje
poneke drage ljude i u centrali, a govoriti o sindikatu zapravo bilo nepravedno. Ja bih također rekao da sve ono što jesam i sve ono što imam i sve ono što sam postigao u životu u bilo kojem smislu sam zahvalan sindikatu. Sindikat me je odredio kao čovjeka, dao mi jedno određene spoznaje, dao mi jednu širinu znanja, spoznavanja mogućnosti da može biti nešto drugačije i evo ja sam zaista, zaista zahvalan. U mladosti me odredio i u toj mladosti sam kroz mladost stasao u jednog čovjeka koji zapravo može odgovoriti svim datim situacijama. Marko neće moći doći sebi kada čuje kako si ga lijepo nahvalio, a u svakom slučaju očigledno da je ovo uzajamno radi toga što to povjerenje traje duže vrijeme. Bio si dugo vremena i predsjednik radničkog vijeća i član radničkog vijeća sadašnje regije Zapad ili bivše prometne sekcije Rijeka i tu je bilo lijepih iskustava gdje si bio na prvoj crti obrane radnika. Da, radnička vijeća su bila specifična prije puno godina, tada smo recimo bili pioniri u organiziranju radničkih vijeća. Eto, iz tog doba ima i dobrih, možda i nekih loših stvari, ali uvijek zanemarimo one loše pa kažemo da je bilo, uvijek spominjemo dobre. Bilo je teško, učili smo se sve iz početka, za sve to, za nas je sve to bilo novo, ali mislim da smo taj dio posla odradili jako dobro. Ja sam imao sreću tada, a i sreću vam i dan danas da su sa mnom uvijek i oko mene u okruženju bili dobri ljudi. Poput Željka Vukelića, gospodina Bonjekovića, Josipa Tirića i još mnogih drugih koji su se svojim znanjem, ugledom, autoritetom, čašću pripomogli u radu tih radničkih vijeća. Evo, iskoristit ću ovu priliku da zahvalim i njima. Kada sve ovo zbrojimo, ne smijemo zaboraviti obitelj Željka Vukelića. Ona očigledno nema patera familijasa na dovoljnom raspolaganju ili u dovoljnom mjeri koliko bi trebalo. Ili vi imate drugačiji dojam? Dvoje djece imate? Da, imam dvoje djece, odrasle djece. Imam sina koji će imati sada 21.4.21. godinu. Imam čer koja ima punih 18. I zaista se slažem u potpunosti s vama. Možda će to biti malo i čudno, ali kad čovjek onako sagleda sad to iz mog kutka, zapravo bi mogao reći jednu riječ, da su ta djeca odrasla, a da se, nažalost, možda je pregrubo reći, ne sjećam kako, da sjećam se, ali su odrasla bez oca. A gospođa? Pa ja također vjerujem da ništa od ne bi od toga bilo, dakle, ni obitelji, ni svega ovoga čime sam se ja bavio, da nije bilo onoga koje je umjesto mene odradio jako puno posla. Ja sam zahvalan i njoj na tome. Željko, podružnica naša sindikalna rasprostranjena je, pokriva veliko područje i pokriva radništvo osigurano tehnički područje. Kako uspijate pomiriti interese ili zaštititi radnike kada je tako razgranata? Pa dakle, podružnica je jedna specifična podružnica zato što imamo tu sučeljavanje, dakle dva različita principa rada. Imamo na glavnoj pruzi imamo automatski pružni blok, a imamo na takozvanoj ličkoj pruzi, jel, imamo čistu klasiku. Dakle, vrlo teško je, jer ako pogledamo različite zanimanja, dakle, možemo krenuti od skretničara, dakle, nije isto biti skretničar na automatskom pružnom bloku i skretničar na ličkoj pruzi, odnosno na klasici. Jel. Zaista je puno teže onome koji na klasičnom osiguranju, dakle, ako znamo da je ključana zavisnost jel, prilikom križanja vlakova i tako dalje. Ali, gledajte, sve se može. S ljudima treba samo razgovarati, kao što mi radimo u sindikatu. Ljudima treba uvijek govoriti i zauvijek samo govoriti istinu. I ja vjerujem da današnji ljudi imaju toliko dobre volje, toliko razumijevanja, kada im se pristupa na jedan pošten, korektan i nada se fair način, dakle, da razumiju te razlike. Dakle, stvar je samo pristupa, iskrenosti i poštenja. Željko, recimo da je temelj svega ovoga željezničkoga hotel ugrađen malih nogu. Bokovići su ili tvoja obitelj je praktično rasla ili
neposredno vezana za željeznicu. Da, upravo ste. Moj pokojni djeda je bio vlakovođa. Cijeli svoj život je radio na željeznici. Moj otac je cijeli život radio na željeznici. Jedno vrijeme kao prometnik i onda dugo godine, zadnje 20-ak primjerovni je bio šef kolvora u Štarima. Brat mi je strojevođa i dan danas radi tu. I evo, i ja sam i dan danas još uvijek na željeznici i vjerujem da ću ostati. I jedno i drugo dijete je u tom smjeru. Dakle, željeznica ti je u krvi. A kada pogledaš željeznicu u okruženju oko sebe, čini se da smo u medijima vrlo često i opravdano, ali i neopravdano negativno prikazani. Ili ti to sve drugačije doživljavaš? Dobro, ja mislim da je cjelokupno stanje, kako u Europi, a onda možemo to preslikati na hrvatsku državu, izuzetno teško, kako u gospodarskom, tako u ekonomskom smislu. Ja mislim da je danas u biti imati posao i pri tome imati, dakle, sigurna primanja, jedna blagodat. Ako to usporedimo sa nekim drugim ljudima koji, eto, nemaju, dakle, tu privilegiju raditi, odnosno, ako i rade, ne primaju redovito primanja, a mi ih primamo, onda tu vidim da nastaje problem. Jel? Iz tog segmenta se percipira, recimo, da je željeznica jedan glomazan, dakle, sustav u kojem, eto, mi redovito primamo plaću, ne radimo ništa dok neki drugi tamo rade, a ne primaju plaću. Ne bih se s tim složio, željeznica jedan nije glomazan sustav, ali jedan dobro organiziran sustav koji teže ka tome da bude još puno, puno organiziraniji. Svjedoci smo da kreće jedan veliki investicijski ciklus u HŽ infrastrukturi, u pruge koje su zapuštene. Dakle, moramo biti svjesni jedne situacije koja je s čiste pragmatike točna. Bez jednog investicijskog ciklusa, dakle, nema nikakvog razvoja, ni gospodarskog, a onda samim time ni razvoja, niti željeznice, niti čega. Dakle, apsolutno investicije podržavam jer one će donijeti i nekakve gospodarske druge efekte i učinke. Jel? Bez investicija nema ni otvaranja nekih novih radnih mjesta, a željeznica je već, i mi svi skupa znamo, godinama devastirana i uništavana. I tako da zaista treba pozdraviti ove investicije koje su dobrodošle. Željko, za one koji će gledati ovaj intervju, trebalo bi te predstaviti. Kad bi ti sebe predstavljao, ja sam Željko Bokulić, rekao bih kratko o sebi svoju biografiju. Pa dakle, rođen sam 12.7.1971. godine. Osnovnu školu sam završio u Ogulinu, srednju željezničku tehničku školu završio sam u Zagrebu, diplomirao sam na Fakultetu prometnih znanosti. Godinama sam radio kao prometnik vlakova, počevši od Oštarija, dugi niz godina sam radio u Moravicama, podzadnje sam radio, dakle, kao prometnik vlakova u Ogulinu i dugi niz godina u 25-godišnjem radnom stažu kao pomoćni šef kolvora u Ogulinu. 14. godina, što profesionalno, što kao predsjednik podružnice, dakle, u neprofesionalnom smislu, kao predsjednik radničkih vijeća, kao koordinator zaštite na radu, evo, radio sam i u tom segmentu u sindikatu. Oženjen, kao što smo rekli, otac dvoje djece, zaljubljenik u Hrvatske željeznice. Evo, onako, skratko meni. Kada bi imao priliku nešto popraviti u sadašnjim kretanjima na željeznici, što bi ti prvo palo na pamet da treba promijeniti? Ja mislim da svima nama pomalo na željeznici fali one željezničke discipline, poštovanja. Dakle, čovjek prema čovjeku, a radnika prema nadređenom i obrnutom smislu nadređenoga prema radniku. Smatram da je nestalo onih pravih istinskih željezničara, zaljubljenika u željeznicu koji su držali do tradicije željezničke. Mislim da se taj segment, da je taj dio, odnosno taj segment, da se je pogubio. Hvala ti lijepo. Hvala. Sun.